uz posredstvo Centra za socijalnu skrb Slavonski Brod. Intenziviran je rad sa roditeljima, tako da sve više uočavamo potrebu roditelja za ovakvom vrstom pomoći. Neki roditelji su upućeni u savjetovalište od strane škole, neki od liječnika i drugih stručnjaka, ali primjećujemo porast broja roditelja i mladih koji se javljaju u ovoj sami inicijativi. Za nas je to potvrda kako postoji potreba savjetovališta za mlade gdje oni mogu doći bez uputnice i bez puno čekanja na termin. U savjetovalištu se krajem 2012. godine počinje sve više raditi i na problemu ovisnosti o kockanju i kladionicama. Savjetovalište za mlade aktivno surađuje sa djelatnicima osnovnih i srednjih škola, djelatnicima Centra za socijalnu skrb Slavonski Brod, djelatnicima Doma za djecu i djelatnicima policije i OTO-a. U tretmanu savjetovališta za mlade tijekom 2012. godine zbog određenih emocionalnih, psiholoških i psihijatrijskih poteškoća, kao i zbog zlouporabe ili prekomjernog konzumiranja alkohola te ovisnosti o kocki bilo je 166 mladih osoba. Mlade osobe koje su bile u tretmanu savjetovališta i njihovi roditelji, skrbnici ili pratnje su ostvarili 809 dolazaka u službu. Od 1.1.2013. u tretman savjetovališta za mlade uključeno je 56 novih mladih osoba i njihovih obitelji. Razlozi njihovih dolazaka uglavnom su sljedeći. To su problemi u ponašanju kod kuće ili u školi, problemi u učenju i emocionalne teškoće. Služba za javno zdravstvo, zaštitu mentalnog zdravlja, prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti proširila je svoj rad na području zaštite mentalnog zdravlja. Početkom 2013. godine pri službi je osnovan klub liječenih alkoholičara pod nazivom Preporod, koji sada ima 15 članova. Terapeut i voditelj kluba je Kajca Pastović, viša prvostupnica sestrinstva i djelatnica naše službe. Također počela sa radom savjetovališta za studente kao i pomoći u organizaciji učenja i problemima vezanih za učenje, pomoći u rješavanju partnerskih odnosa, pomoći u razvoju bolje slike o sebi i razvoju socijalnih vještina, pomoći kod zlouporabe sredstava ovisnosti te u svim drugim područjima za koje studenti pokažu interes ili potrebu. Služba je također pokrenula telefonsko savjetovanje pod nazivom Savjetovalište za zdravo starenje, koje nudi pomoć i podršku zdravom starenju, promociju zdravih stilova života, preporuke za unapređenje i poboljšanje kvaliteta života, pomoć u prilagodbi novim životnim okolnostima kao što su gubitak partnera, umirovljenje i edukaciju osoblja ustanova za smještaj osoba treće životne dobi. Savjet telefona može se dobiti srijedom i petkom od 8 do 10 sata na telefon 035 415 897 i postoji Facebook stranica Savjetovalište za zdravo starenje. I također služba je pokrenula još jedno